Atmosfera je dosta dobra, mislim, što se ove pobjede u kupu. Što se tiče igračkog kadra, imamo neki podređeni problema. Jure Ivanković radi preklade, kad neke odrode neće biti konkurencije za susret. Čurluka također ima neki problema s mišićem. Znate sami da tjelesno za 90 minuta nisu još uvijek pripremljeni ni Krstanje, ni Baraban, ni Kresinger. Ja očekujem da će sva trojica biti spremni da daju svoj doprinos u nedjelju utakmici bez obzira kolika to minutaža bude. A što se tiče samog protivnika, sigurno nam dolazi jedna izuzetno kvalitetna ekipa. Sam položaj na ljestvici govori dovoljno, imaju bolje više od nas. Međutim, ono što nas interesira u nedjelju utakmici je da odigramo jednu dobru utakmicu, da svi igrači pruže i ja sam uvjeren ako tako bude, da ćemo mi ostvariti naš cilj, a to je pobjeda i tri boda, tako da na ljestvici možemo preskočiti naše nedjeljne goste. Hvala Slavenu. Vagine, kako je stanje među igračima? Je li isto ovako optimistično kao i kod trenera? Očekujete li tri boda i pobjedu i preskakanje slobođenja prema? Hvala da svima, sigurno da stanje u ekipu je super i da papa mi nas ozlijedali. To ne znači da nemamo kvaliteta. Sada dolazi Sloboda koji igra dobro. Drugi su na tabela, imaju više voda nego mi. Ali evo, sada imamo prilika da preskoču Sloboda u nedjelju i koristim priliku da pozivam sa više broj gledatelja i ljubitelja i nogometa i navijača prije da dođu negdje nas bodri na tribini. Mi ćemo dati naš maksimum da osvojimo tri boda protiv Slobode. Sudije su jel dosta otvoreno, postižu dosta golova. Mislim da ovdje nemaju prvog napadača Kmetovića. Dobro, što se tiče Slobode, ne igraju ni samo ovaj dio prvenstva, dosta dobro, kako je došao Kustrak Musemić, znači tamo nazivimo tako, u prošlom prvenstvu, taj drugi dio proljetni, oni su igrali odlično, mislim da su čak bili na kraju pogodio, jedna druga momčad na proljetnom dijelu, gro te ekipe ostao, dobili su Vrdagića, koji onako dosta znači u sredini terena, Nemanja Stjepanovića, ta dva igrača igraju u sredini za sebe, tako da ima jedan respektabilan centralni dio momčadi uz dva krilna igrača, Govedaricu i Veselinovića. Mislim čak da je Govedarica Kovića, ne vjerujem da će igrati protiv nas. Međutim, ne, to su igrači koji su donijeli jednu kvalitetu više i zbog toga sam je nastavio sa tim drugim igrama. Ja očekujem da će on ipak na pecari, bez obzira na izostanak njihovog prvog napadača Ahmetovića, koji je ove sezone stvarno igra odlično, vjerojatno će ga mijenjati Krpić. Ako igraš na slične konstitucije, s tim što možda jako vokacije nisu isti igrači, međutim bez obzira ko god bude igrao za Slobodu, ja sam uveren da mi imamo kvalitetu više, da smo mi bolje momčad i da ćemo mi to u nedjelju na terenu pokazati. Pa je Musa, ove tri utakmice dosada što je dobio po svom povratku široki brijeg protiv ekipa koje su objektivno iz tog glavnog dijela poretka, pobjedilo se, nastavilo se gdje je stao njegov prethodnik, jer znamo da široki brijeg ove sezone nije pobjedio ni Zrinskog, ni Željezničara, ni Sarajevo, nikoga od tih klubova iz gornjeg dijela poretka. Izgubilo se i u Zenici, nešto kontra u odnosu na ono što smo gledali uglavnom tijekom dvije protekle sezone kada se pobjeđivalo klubove iz gornjeg dijela, a kicalo na tim takozvanim malim utakmicama. Treba li tu nešto posebno sad raditi s momčadi ili će se jednostavno dogoditi početak tog pobjedničkog niza i protiv tih klubova iz gornjeg dijela poretka? Ja se nadam da će, nema razloga da mi bez obzira koji na drugoj strani, pogotovo kad igram na našo peca i ovdje, da široki brijeg ne igra za pogodak više, tako da ja smatram da mi imamo kvalitet, ne budemo ono baš bahati što se kaže, da kaže smo najbolja momčad u ligi, međutim sigurno među tri najbolje momčadi po kvaliteti igrača, po svemu ono nešto široki brijeg, da je to tako, da sad odlučuju neke nijance, detalji, tako da mogu, prije sam ja spomenuo da ja smatram da smo mi kvalitetnija momčad za Slobode,
bez obzira što ima i podiše od nas na prvenstvenoj ljestvici i da ćemo mi to u nedelji pokazati, tako da malo pre što je Vagner rekao da će igrači da svoj maksimum, pripremit ćemo se dobro za utakmicu, ali ako bude tako, ja se nadam da će to biti dobro da mi pobijedimo jer Muča možda koja po kvaliteti jača ne bude li što ste nabrojali, međutim, mada vidite i sami kako je prvenstvo, pogotovo a mladost mene, ja smatram da su oni ovako dosta dobra momčad, čak i da su bolji po kvalitetu Rudara, a mi smo ovdje griješili, evo, 3-0, možda možda rezultat s njim malo više nego što je meni na neki moj osjećaj bilo to na terenu, kada je tako da Rudara, oni su igli praktički, ovdje se 8 standardnih igrača kod nas u klubu, i 5-0 i onaj riješeno, tako da jednostavno mnogo meni. Nekad ne ide onako kako je očekivano, ali definitivno ja očekujem u nedelju jednu našu baš dobru, kvalitetnu utakmicu i našu pobjedu. Još neko nešto, gospoda? Još sastav. Sastav još? Sastav imam dva treninga još, znate sami da osam igrača, devet koji su standardni, na dva, tri mjesta imamo elitnike probleme, vidit ćemo danas pogotovo samo u vrhu napada, neke lagane ozljede, žalili se i Krestinger i Kristanović, tako da evo tu još postoji neka dilema, a ovo stalo vam mi se poznati. Može još kratko jedno pitanje, vezano za jednog igrača koji je bio suspendiran tu tijekom vašeg prošlog boravka, ali sada je standardan i po svim ocjenama jedan od boljih igrača Širokog u dosadašnjem dijelu sezone, riječ naravno Mati Peharu, što se s njim promijenilo i kako sada ta situacija između vas i njega i cijele Momčane štima? Situacija i prije bila dobra. Mislim da je bilo nekih problema, nek to bilo sad ovako na pojezd. Iskusni smo ljudi, iskusni barem za par mjeseci, kako ja, tako Mati, kako cijela Momčana, jednostavno treba gledat naprijed i evo, Mate, ona nije nikad bio suspendiran radi svojih igračkih kvaliteta, ne govorimo neke svoje probleme, možda koje nije onako kulturno, ja to spominjem sad ovdje, ali jednostavno možda imao previše problema u određenom trenutku, nije se mogao izboriti svima, definitivno je sada posle par mjeseci to prebrodio, sazrio i to se vidi na njegovom učinku na terenu, jednostavno kao i svaki drugi igrač, igra, kad igra dobro igraće, tako da ja to nemam. Dilema, a između nas u Sjeltiću odličanima razloga da bude neka drugi. Ne mogu ja pilat grana koji sjedi na mati najbolji igrač, da ja sad nešto vidiš njega da ga maknem iz ekipe objektivno. Neće moći igrati sve utakmice, ali nije igrao ni utrak, ali u nedelju će igrati. Ja očekujem da opak pruži onakve igre kako da sad pruže, da tu formu drži što dalje.